Poštovani gledatelji, želim vam dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Bijelo-plavog 11-terca. Naime, u zadnje dvije epizode bili smo u kućnoj ediciji, da to tako nazovem. Bilo je nešto malo drugačija atmosfera, ali zato se sada vraćamo na stare staze. Tu smo na stadionu i znate što možete očekivati. Uvodna špica. U ovoj sezoni bijelo-plavog 11-terca uveli smo bijelo-plave igrice, pa ste tako mogli vidjeti Guess Who i Beep. A mi vam sada donosimo nevjerojatan okršaj Marića i Majstorovića u dosad neviđenoj snimci. Pogledajte jesu li nakon ovoga ostali prijatelji. Kamen, škare, papir. Moje. Ejde. Dići. Ja sam papir. Šta sad? Jo, ne može. Ti prvi. Šta je? Šta je zapelo? Di si pošao? A di si pošao? Di si pošao? Ovdje je moj. Šta si ti sad zamislio? Nije bilo ovdje. Ta-da! Šta je ovo? Nerješeno. Pobjednik. Hvala. Vidjeli ste okršaj Marića i Majstorovića, a upravo Marićev prezimenjak Mario Marić osvojio je nagradu iz prošle epizode. Čestitamo i javi nam se na Instagram ili Facebook kluba. A druga osoba u prošlom prilogu, Majstorović, je upravo njegov dres vam poklanjamo u ovoj epizodi. Znate što treba? Ostavite dolje najbolji, najluđi komentar koji ste ikad igdje ostavili, a ja i ekipa ćemo u idućoj epizodi proglasiti pobjednika. Bliže nam se polufinalna utakmica kupa protiv Rijeke. I upravo u tom kupu smo zabili čak 13 golova. A primili, zamislite, 0. We'll be right back.
Sami uzgajamo hranu za svoje životinje. Znamo točno što je u svakom našem proizvodu, jer je važno što jedete kako biste i vi živjeli zdravo i dobro. Vjerujemo u Slavoniju, vjerujemo u dobro. Polufinalne utakmice kupa uvijek su vrlo bitne, vrlo važne utakmice koje mnogi od nas pamte. Ali tko bi se sjetio svih utakmica NK Osijeka u polufinalima kupa? E pa ja znam tko. Jedna hodajuća enciklopedija, a vi ga i ja ga znam pod imenom Mihipedija. Uoči polufinalnog dvoboja sa Rijekom koji nam uskoro slijedi, malo ću se prisjetiti prijašnjih polufinalnih dvoboja bijelo-plavih kroz prošlost, tamo od početka 90-ih do sada. Prvi puta smo među četiri najbolje momčadi u ovom natjecanju bili u sezoni 1994-95. Ždrijeb je htio da igramo sa tadašnjom zagrebačkom Kroacijom. Prva utakmica u Osijeku, znam da je bilo jako puno gledatelja, mislim oko 18.000 prema tadašnjim podacima, no izgubili smo 0-2 i nije bilo realno u uzvratu očekivati nešto više. Rezultat je bio u Maksimiru 2-1 za Modre i sve je dakle bilo jasno, težak protivnik, ostali smo bez plasmana u finale. Treće Osijekovo polufinale, sezona 1998-99 za nas zaista vrlo uspješna jer smo te godine i osvojili nacionalni kup. Polufinalni dvoboji bili su protiv koprivničkog Slaven Belupa. 1-0 je bilo u Osijeku, dosta je bilo hladno, a ugrijao nas je pogodak Bakira Beširevića za pobjedu. I to pogodak iz 90. minute utakmice postignut s bijele točke. Pokazalo se da je bio ključan jer nismo kapitulirali niti jednom u Koprivnici u uzvratu koji se igrao 14 dana kasnije. Ostalo je 0-0. Ja sam doživio jedan verbalni napad trenera Koprivničke momčadi i našeg bivšeg kormilara Luke Bonačića, ali brzo smo to zaboravili i izgladili. Za sve nas Osjećane bilo je najvažnije da smo izborili proboj u finale u kojem smo svladali Cibaliju u Maksimiru i osvojili svoj jedini trofej do sada. Sljedeće polufinale veže nas u sezonu 2004-2005. Nakon Dinama, evo nam opet Hajduka, tako je htio Ždrijeb. Prva utakmica na Poljudu, 2-1 za Splićane, iako smo prvi došli u vodstvo, naravno bio sam i na toj utakmici kao i na svim ovim preostalima o kojima pričam ili ću pričati. Znači, Jukić je svladao domaćeg vratara, poveli smo 1-0, onda je Gusić zatresao našu mrežu autogol za 1-1, a Almir Turković je zabio za pobjedu Hajduka od 2-1. U uzvratu 1-1 u jednoj dosta čudnoj utakmici sudio je Strahonja, podijelio čak 12 žutih kartona, dao je i crveni. Gusić je bio tragičar, evo, baš kao i na Poljudu, morao je prije kraja utakmice u svlačionicu na tuširanje. Jukić ponovno strijelac, ali na kraju samo 1-1, trebala nam je pobjeda da bismo barem otišli u produžetke, nismo je uspjeli izboriti. I onda smo morali čekati 7 godina da ponovno dođemo među četiri najbolje momčadi u ovome natjecanju i Ždrijeb nas je spojio s našim slavonskim rivalom Cibalijom. Prva utakmica se igrala u Osijeku, sjećam se da je bila dobra, nabrijana, prava ona navijačka atmosfera, kohorta dosta brojna, bila je skupina vinkovačkih ultrasa, uvijek je tako u tim međusobnim dvobojima i 3-0 je bilo u tom osječkom dvoboju. Anton Maglica zabio je 2 puta, Vrgoć dodao još 1 gol i svi smo bili uvjerenja da nas Vinkovčani ne mogu iznenaditi i šokirati u uzvratu. No nije baš krenulo najbolje u Vinkovcima. Cibalija je povela s 1-0, potom povećala prednost na 2 gola razlike, a onda je Tomo Šorša zabio za 2-1. Ostao je to i konačan rezultat tog ogleda i Osijek je izborio svoje drugo finale Kupa Hrvatske. Igrali smo sa Dinamom 2 utakmice, nismo uspjeli ostvariti naš drugi naslov u kupu, ipak je Dinamo slavio, ali eto, bili smo bolji od Cibalije u polufinalu i igrali barem u tom finalu. To je bila priča o tih prethodnih 9 polufinala.
Dva put smo izborili proboj u finale. Nadam se da će u 10. jubilarnom polufinalu biti treći puta da će Osijek slaviti i da će otići do finalnog dvoboja. Ipak imamo i dobru momčad, sasvim je to druga priča u odnosu na one prethodne sezone gdje, pa neću reći, bio puno slabiji igrački kadar, ali se puno manje ulagalo. Sada je to ipak bitno drugačije, bitno pozitivnije. I naravno da smo optimisti i ja, isto među svima vama koji volite bijelo-plave i navijate za NK Osijek. Dakle, nekako sam uvjerenja da će sve završiti dobro i da ćemo proslaviti ulazak naše momčadi u finale Kupa Hrvatske. Toliko o ovoj polufinalnoj priči nacionalnog kupa, uz naravno želju za puno sreće i uspjeha našim nogometašima protiv Rijeke na Rujevici. E, znaš gdje nismo dugo bili? Na Pampasu. Nalazimo se vrlo blizu Pampasa, ostaje nam još samo jedan jedini korak za poduzeti da se tamo nađemo, a to je da koračamo pristupnom cestom koja je trenutno u izgradnji. Vidimo se na Pampasu. Eto nas na Pampasu, dragi gledatelji. Ako se pitate zašto imam mobitel u ruci, pa to je zato što je toliko stvari u proteklih par mjeseci napravljeno na Pampasu da ih nisam jednostavno mogao zapamtiti. A evo samo neke od njih. Betoniranje kosih nazubljenih greda na jugoistoku i jugu. Istok i sjever su već gotovi. Betoniranje kvadratnih stupova tribine zapad. Zidanje opekom prostorija popratnih sadržaja ispod istočne tribine. Betoniranje temeljne ploče energetske zgrade. Najbolje je zapravo da vi pogledate ekskluzivne snimke onoga što se napravilo u proteklih par mjeseci. Poštovani gledatelji, kao što već i sami slutite, stigli smo do kraja i ove epizode Bijelo-plavog 11-terca. Kao što vidite, ja mogu loptu držati jednom rukom, vi perite ruke, ostanite doma i vidimo se, kao što svi znate, za 3 tjedna.